Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. U zadnjoj bujici ovoga tjedna, koja će, vjerujte mi, biti vrlo interesantna. Upravo čekamo kolegu Igora Petrovića da se vrati s Jaruna, gdje, kako smo, su nam javili iz režije, nije imao baš neku dobrodošlicu. Pitao je HDZ-ovce koji su tamo obilježavali svoju obljetnicu, gdje je nestao predsjednik temeljnog ogranka Jarun, Ivan Zvonimir Galić, i onda je imao okršaj prvo sa Šeksom, a nakon toga ga je Mario Kapulica zamalo izbacio, pa i fizički. To ćete vidjeti u toku emisije kada stigne taj ekskluzivni vrući materijal. Isto tako komentirat ćemo i ono što se događalo u Splitu, komentirat ćemo i mnoge druge važne stvari, uključujući i novu kulturnu politiku HDZ-a. Ali na početku je red reći da je u Zagrebu drug Tetejac obilježio prvu godinu vladanja. Ekstremno lijevi platformaši bili su neugodno iznenađeni kada im se prije neki dan ispred zgrade poglavarstva pojavio glavni oponent, jedina zapravo autentična oporba, to je dr. Peternel iz Domovinskog pokreta, i tamo je dijelio nekakve letke zelene boje, možemo, ali sa upitnikom. A o kakvom je sve pitanjima riječ, razgovarat ćemo sa akterom koji će komentirati i neke druge stvari. S nama u studiju bujice je dr. Igor Peternel, zastupnik u Skupštini grada Zagreba i predsjednik Zagrebačke organizacije Domovinskog pokreta. Gospodine Peternel, dobra vam večer u bujici. Dobro večer, pozdrav svim gledateljima i hvala na pozivu još jednom. Idemo odmah na naš uvodni prilog kojeg su u tandemu pripremile kolegica Andreja Jelena Barišić i Cvita Bilić. Prigodnim performansom ispred Tomaševićeve gradske uprave, Zagrebačka organizacija Domovinskog pokreta obilježila je prvu obljetnicu vladavine Možemo hrvatskim glavnim gradom. Obnova stoji. Dakle, obnova stoji. Mi imamo i dalje, imamo priče. Ok, podijeljena je odgovornost, najveći dio je na vladi i na državnoj vlasti, 80-20, ali i ono što je u ingerenciji gradske vlasti, to su škole. Ništa. Dakle, jedna škola otvorena, stalno priče bude, svi rokovi, pa prošle, za Titus Brezovački, ja ih pitam već 5 puta, trebalo je prošle godine u 8. mjesecu biti gotovo, i dalje nije gotovo. Dakle, ne zna se uopće zašto stoji, što stoji, to je smiješno. Osim što su se očekivano pokazali potpuno nesposobnima, drugovi platformaši u Zagrebu su napravili totalni ideološki zaokret. Oni se nisu bavili ničim, rezultat njihove ideološke priče je zatvaranje jedne ulice i pretvaranje u zonu bez automobila. Domovinski pokret je, kako ističe njegov zagrebački lider, bio potpuno u pravu kada su dužnosnici stranke tijekom predizborne kampanje za Zagreb upozoravali građane da ne nasjedaju na Tomaševićeve floskule i da se lijevi ekstremisti osvojili vlast, posve sigurno neće baviti takozvanim komunalnim pitanjima, već ponajprije nametanjem vlastite ideološke agende i obračunom s političkim protivnicima. Oni se zeleno-ekološkim temama praktički uopće ne bave. Dakle, oni se bave njima točno onako kako su se bavili dok su bili u NGO-u. Dakle, pričama, a ne djelima. Sve što su u DP upozoravali još prije izbora, nažalost građana hrvatskog glavnog grada, ostvarilo se. Zagreb je prepun smeća, po neobnovljenom središtu gmižu štakori, a na paradama narodu veseljavaju neki čudni likovi. Klupice na Zrinjevcu farbaju u dugine boje, dok se istodobno iz zagrebačkih kvartova uklanjaju domoljubni grafiti navijača Dinama. Svećenicima se zabranjuje da posvećuju vrtiće, a djeci predškolske dobi nameće se LGBT propaganda. Za zastave Hoda za život na gradskim banderama mjesta nema, a tinejdžere koji su za vrijeme norijade skidali zastave duginih boja progoni policija. Unucima hrvatskih heroja dijele se otkazi, dok se na Trnju pale partizanski kresovi. Zamislite da smo mi sada na vlasti, da se to događa, pa mediji bi divljali na nas, ne bi mogli izlaziti s kuća. Ali ovi imaju tu potporu koja još uvijek traje i meni je zapravo potpuno nejasno. Da je ideologija, i to ekstremno lijeva, glavni pokretač svih aktivnosti nesposobnog druga Tomaševića i radikalne aktivističke ekipe koja trenutačno vodi Zagreb, pokazuje i najava velikog slavlja na dan takozvane antifašističke borbe.
22. lipnja ove godine Zagrepčane će na takozvanom trgu žrtava fašizma zabavljati splitski ljevičarski bend TBF. Građanima će se obratiti gradonačelnik osobno, a pod prozorima središnjice HDZ-a nastupit će i orkestar Zeta, čiji se članovi žale da ih se prisiljavalo u zadnji čas učiti svirati borbene pjesme. Siroti ovi muzičari iz Zeta, zaista mi je žao. Bolje da su ih pretvorili u orkestar za venčanja i sprovode. Doktore Peternel, kad to bude 22. lipnja, s obzirom da će Plenković gotovo sigurno ići u Brezovicu, pa može se teoretski dogoditi na trgu takozvanih žrtava fašizma da i veliki vođa mahne okupljenim drugovima koji će tamo biti, doduše možda sa zastavama koje se njemu neće svidjeti, ali ne radi hrvatske prošlosti, nego radi ukrajinske sadašnjosti. On, što on intimno podržava, ja ne znam, vjerujem da im neće mahnuti, jer za razliku od njih ipak je nešto politički inteligentni. Ali u svakom slučaju ovaj vaš prilog je vrlo edukativan za mnoge građane koji još uvijek ne shvaćaju o čemu se tu radi. Dakle, da se tu radi o ekipi koja je potpuno podkapacitirana ovako, možda svojim biračima, su oni možda simpatična družina. Međutim, grad Zagreb je ozbiljan milijunski grad koji zaslužuje vodstvo koje je ozbiljno, koje ima iskustva, koje ima kapacitete upravljanja, koje ima ljude spremne, više godina spremne za određene funkcije, za određene resore. Oni to sve skupa nemaju, zato sve. Zato Zagreb izgleda ovako kako izgleda, zatrpan smećem, bez ikakve vizije što će se događati upravo sa tim otpadom o kojem su trubili godinama, kako će oni to riješiti. Vidimo da ne rješavaju ništa, da je situacija vrlo ozbiljna. Trebali su 1.7. krenuti s novim prikupljanjem, novim načinom prikupljanja otpada. Sad su i to odgodili. Dakle, vrlo, vrlo neozbiljno. I bojim se da će oni, jednostavno sami sebe tu urušiti. Taj dio, ako padnu na komunalnom pitanju, je čak možda i porazan za sve nas, jer to znači da će se Zagreb utopiti u smeću. To ni vi, ni ja vjerojatno ne bi htjeli, koliko god nam je ta platforma ideološki i svjetonazorski daleko. Oni kad su shvatili da su zapravo nemoćni, a da su nesposobni, to ne žele sami sebi naravno priznati, jednostavno su trasirali politiku u ideološkom smjeru, a to je upravo ono što su vama zamjerali tijekom kampanje. A vi ste, poput vidovitog Igora, zapravo govorili što će se događati. I gospodin Hasanbegović i ja smo optuživani da vodimo za tadašnjeg našeg kandidata, gospodina Škoru, prljavu, ideološku i pretjeranu kampanju, a danas se vidi da je ta kampanja bila preblaga. Dakle, bila je preblaga i možda smo i prekasno krenuli, jer nismo uspjeli uvjeriti dovoljan broj građana koliko je opasno izabrati jednu takvu neiskusnu ekipu koja je ništa drugo doli jedna neuspješna franšiza velikih gazda koja je godinama iskustvo stjecala u NGO-u i onda je samo prebačena u zonu politike. Njihov program, vjerojatno masa njih uopće ni ne zna njihov program, on je preveden iz sličnih, srodnih stranaka. Vidimo sad i u Srbiji imamo Moramo, u Makedoniji je isto nešto kao Možemo, znamo za Podemos. Dakle, to je jedna te ista ekipa koja ima vrlo sličan program, a zapravo ispod te fasade nalazi, dakle, u tom celofanu koji su mediji servirali, u tom celofanu nalazi se ništa. Dakle, to je vrlo loše i upravo ovo što ste rekli, u nedostatku. Dakle, nema nijednog segmenta u kojem su se oni snašli. Od holdinga, skandala s holdingom, skandala sa Srebrnjakom, skandala sa smećem, skandala s plinarom. Dakle, nema nijednog segmenta centar upravljanja. Centar grada izgleda tako da kad dođete, bojite se parkirati auto, tako, da štakor ne pojede gume. Dakle, oni su iz tog svog očaja sad u igru vratili notornog
zločinca Josipa Broza Tita, vratili su kresove, vratili su ideološki se sukobljavati sa Hodom za život. Dakle, sve čine ne bili svoje jednostavno neznanje, svoju podkapacitiranost prebacili u zonu ideologije i na taj način barem malo zbili redove svojih pristaša. Ono što je grozno... Dakle, ono što je tu ključno. Zagreb je jak. I Zagreb će to preživjeti. Zagreb podmeće leđa za Hrvatsku. Oni će, dakle, Zagreb je njima trebao služiti kao inkubator, kao pokazni poligon gdje bi stjecali dodatnu popularnost i gdje bi stjecali određene novčana sredstva, ne zaboravimo, za napad na Hrvatsku na parlamentarnim izborima. Ja sam siguran da će Zagreb biti mjesto na kojem će oni slomiti kičmu i gdje će se izjeloviti njihovi planovi za dolazak na nacionalnu vlast. Tu je i Split, o tome ćemo također nekoliko riječi, ali prije toga ono što ljude zgraža, to je zapravo manipulacija djecom. Prvo su udarili evidentno lagajući prije izbora na majke odgajiteljice, čak sa rasističkim nastupom, a oni kao osuđuju ko fol. I sada... A sada ne daju vrtiće tamo svećeniku na zahtjev roditelja da blagoslovi vrtić kod otvaranja i onda još će valjda tjerat, ne znam... I ne samo to. Dječake da se igraju s lutkicama. I ne samo to, pazite, to je sad jedna druga tema. Dakle, ako govorimo o vrtićima, imamo dvije teme. Jedna tema je da je 2000 djece ostalo neupisano u gradske vrtiće sa svim kriterijima koji su imali za upis u vrtić. Sad zamislite da sud nije ukinuo njihovu odluku o ukidanju mjere roditelj-odgojitelj, koliko bi onda djece trebalo još dodatno upisati u vrtiće i koliko bi ih ostalo neupisano, ljudi koji su pronašli poslove, koji moraju raditi, koji nemaju kud s djecom, ne bi mogli djecu ostaviti u dječjim vrtićima, a ukinuta je mjera roditelj-odgojitelj. Mislim, Po meni ih je sud spasio. Jednoj članici te udruge je zamjenica Tome Tomaševića rekla pa i onako je previše djece u Zagrebu. Sve mi je jasno. To sve govori, dajte da vidimo ovaj telo Prežija, da vidimo taj dan antifašističke borbe u Zagrebu kada će Zagrebčane zabavljati splitski ljevičarski bend TBF, sirote muzičare iz Zeta su tjerali da uče borbene, Tomek bude govoril ispred džamije. Koreografija koju vidimo okolo je koreografija kad su bili u opoziciji. To su iste zastave koje Rusi vješaju na tornjeve tvornica u, ne znam, na primjer, Mariupolju i skidaju ukrajinske. Dakle, ovo je simbol besmrtnika. Dakle, oni su uspjeli čak i mene prevariti, koji sam ih relativno dobro poznavao. Ja sam mislio da su oni, ajmo reći, ljevičarska, globalistička, prosoroševska franšiza koja treba okupljati istomišljenike na ovoj njihovoj globalističkoj ideološkoj platformi koja uključuje takozvani održivi razvoj, LGBT propagandu, takozvana njihova ljudska prava u smislu migranata i svega toga, ali da neće ulaziti u ove naše nacionalne teme, partizanštine i te sve stvari, ali vidimo po ovome već smo vidjeli kod Adventa gdje ste imali, ja sam održao presicu ispred turističke zajednice kad ste imali promociju Bokvi Tito, posebnu turu gdje se veliča Josipa Broza Tita, sad imamo ideje da se vrati njegov trg, pa imamo ovo, pa imamo obilježavanja. Ali ovo će platiti građani grada Zagreba. Naravno, to će platiti građani grada Zagreba. Nažalost, građani grada Zagreba plaćaju cijenu toga što su dozvolili jedan veći dio da budu zavedeni od njihovih medija. Kad ste zapravo, DP je bio povezan, vrlo blisko, ali je vaš predsjednik bio član, inicijalni krug Tuđman 100 povodom 100. obljetnice rođenja prvog hrvatskog predsjednika, kad ste tražili
koncert na trgu Bana Josipa Jelačića, nije bilo dozvoljeno. koji bi sponzori platili, a ne građani. Tražili su vas imena izvođača, čak i tekstove pjesama. Da. I nije bilo, dakle, vidjelo se da se tu ide prema opstrukciji i onda je najbolje bilo od toga odustati. Ali tekstove koje promovira TBF, to može? To može, naravno da to može. Dakle, oni za svaku naše pitanje, bilo u Skupštini, oni imaju uvijek isti odgovor. Mi smo uvjerljivo dobili ove izbore i provodimo svoj program. Na koncu konca, i u pravu su. To je, na koncu konca, to je, nažalost, istina. I onda preostaje, recimo, na primjer, kolegi doktora Peternela, saborskom zastupniku i generalu HOS-a, Anti Prkačinu, da sa saborske govornice, recimo, objasni naciji tko su to turbofolk historičari s Filozofskog fakulteta. Pogledajte. Istinske povijesti Hrvatskog drugog svjetskog rata nemamo. Umjesto toga mi imamo jugoslavensko-komunističko-partizansku turbo-folk historiju. Tu su vam istinske zvijezde u Zagrebu na Filozofskom fakultetu. To su tri čuvene Karleuše, Klasić, Goldstein i Jakovina. Vama to djeluje malo smiješno. Ja se ne šalim, nego se ja s njima sprdam. Ja se zaista s njima, u slobodnom govoru imam pravo na to, jer su oni moralna, znanstvena, intelektualna sprdnja i ruglo. Svaki komentar je suvišan. Gospodin Prkačin je bio u Elementu i nastavio tako i tako će do 22. lipnja. Hoćete li se vi pokloniti žrtvama nekim 22. lipnja? Hoću, da, na Jazovci. Na Jazovci? Da. Idete na Jazovku? Pa vjerojatno da. Nećete ići? Iz Domovinskog pokreta niko ne ide u Brezovicu? Pa, koliko ja znam, nije predviđeno. Nije predviđeno. I onda se sve ovo reflektira, gospodine Peternel. Vi ste govorili Srbija, Slovenija, Podemos, tamo Španjolska ili gdje već. U Mađarskoj nisu uspjeli, ali za malo više od jedan dana izbori su u Splitu. Postoji tamo jedna inačica ovih Možemo, samo što su oni bili pametni, pa su onda preko mosta išli do centra i to je taj Puljak koji zapravo je jedna varijanta Splitskog Možemo, ajmo tako reći. Da, oni su varijanta Splitskog Možemo i oni zapravo s njima i u Saboru vrlo dobro surađuju. Nema tu nikakvih bitnih razlika, osim možda jednim dijelom u gospodarskom programu gdje su ovi iz centra nešto liberalni od Možemo. Dakle, tu se radi o zapravo jednoj vrlo bizarnoj situaciji. Gdje gospodin Puljak preko svojih suradnika non stop ulazi u određene afere. Ja sad uopće neću komentirati ovu najnoviju aferu. A to sam vas baš htio pitati. Mislim, nema to. Ne, ali ajmo komentirati komentare. Nema to. To je ispod svake razine uopće komentirati. Da, ali ja vas moram pitati, gospodin Peternel. Problem je intelektualnog potencijala koji gospodin Puljak nudi Splitu. A u isto vrijeme je svoju stranku nazivao Pametno. Dakle, pretenciozno ime Pametno govori u prilog tome da su u Hrvatskoj valjda budale, a on je za svoju stranku izabrao samu kremu hrvatskog društva i u njegovoj stranci su većinom pametni ljudi. A vidimo sad koliko su pametni. Vidjeli smo po tome kako je njegov gradonačelnik prijetio novinarima, pa je moralo doći do novih izbora. Zaispričavam se, zamjenik gradonačelnika prijetio novinarima, pa je sad taj zamjenik za gradonačelnika opet u jednoj polustupidnoj aferi, pa član s njihove liste. Dakle, to sve skupa je bizarno, a još bizarnije je odnos medija prema svemu tome gdje bi našu opciju najvjerojatnije s guštom zgazili da se slična stvar dogodi. Međutim, kod njih, eto, traži se razlog, pa imate kolumniste koji sad pišu da to nije ništa strašno. Ne, imamo naslovnice sada, ali ja ću sad kao fol braniti da bude zanimljivija emisija. Danas imamo gospodina Jergovića, koji nije loš pisac. Imamo ga, dakle, preko cijele naslovnice, on kaže, nije se dogodila nikakva afera. Vi ste Hrvati sljepci, ništa se nije dogodilo.
Doduše, Milica, Aleksandra možda jesu virtualne, ali oni su, kao što ste rekli, sebe nazvali pametnima, pa su onda otišli prema centru. Ali koliko su pametni, znači, najbolje vidi što im se vidi po ovoj aferi. Dakle, tu se radi o jednom, ajmo reći, ne samo glupom ponašanju, nego upravo i nevjerojatnom. Usred ste kampanje i vi se sa nekim virtualnim damama, za koje uopće ne znate jel postoje, netko s malo informatičke pismenosti uvijek može otkriti radi li se tu o fake profilu ili ne, pogleda koliko prijatelja ima, vidi se kad je nešto napravljeno. Ali to uopće nije tema. To uopće nije tema, upravo tako. Pa da su osobe stvarne, jel bi to mijenjalo ono što su oni radili? I zapravo ono što mene zanima je gospodin Puljak. Gospodin Puljak, po meni, bi trebao se zahvaliti na sudjelovanju u politici, ne zato što je imao ovu aferu, nego zato što konstantno bira suradnike koji nisu na intelektualnom nivou da bi mogli obnašati najviše. Možda zato su i promijenili ime, nisu više pametno, sad su centar, jer su malo skužili kakvi su da nisu pametni. O čemu se ali dajte mi recite, gospodin Peternel, komentari o tome, ne ulažimo u srž, u poruke, neko će reći poput gospođe Orešković da je to stvar privatnosti, ovo ono. Ne, to nije stvar privatnosti. To nije stvar privatnosti jer se na jednoj takvoj stvari vidi kolika je podkapacitiranost jedne nove opcije koja pretenciozno za sebe misli da je pametna za obnašanje vrlo visokih dužnosti. Grad Split je drugi grad u Hrvatskoj sa sasvim lijepim budžetom. Dakle, tu se radi o jednoj pokaznoj vježbi podkapacitiranosti za najviše dužnosti. Ok. Međutim, komentari o porukama su zanimljivi. Zanimljivo je ono što ste malo dijelom i načeli da se to vama dogodilo, recimo. Da se to dogodilo bilo kome iz vaše opcije. Sigurno ne bi na naslovnicima pisalo nije bilo nikakve afere. Kriterija uopće nema. Kriteriji su takvi da se njih... Gdje je Jelena Veljača? Gdje je mi tu pokret Hrvatska? Nema sada toga. Dakle, njih se apsolutno brani. A šta je s jadnom Milicom ako nije virtualna? Šta je s njom? Zašto Jelena Veljača nije u Jutarnjem listu ili Slobodnoj Dalmaciji pustila suzu za Milicu koja je maloljetna sirota, bez obzira je li virtualna? Nema toga. I zato ja cijelo vrijeme govorim da su sve te udruge fake. Dakle, tu nema... Sve te udruge služe za promicanje određene ideologije i služe kao parapolitičke organizacije. Nitko u tim udrugama se ne bavi konzistentno poslom, odnosno temom za koju prima novac iz razno raznih fondova. Nitko. E sad, to je isključivo vođenje parapolitike za određenu promociju određene ideologije. I to je to. I onda se i brane ljudi do kraja, dakle ljudi koji eventualno mogu proći i promicati dalje u samom političkoj sferi tu ideologiju. Ali Puljak ne bi ni mogao vladati da nije opet na tom spektru koji neki nazivaju desno, bilo nekih koji su zapravo njega u gradskom vijeću podupirali. To su ovi u Splitu koji nisu vaši, ali koji idu na tribine i nastupaju pod zastavama duginih boja, pod kojima nastupa i Tomo Tomašević na gej paradi u Zagrebu. A oni su iz Mosta, ajmo biti sad do kraja otvoreni. Po prvi puta se u Splitu dogodilo da desna opcija ide ujedinjeno. Dakle, ide Domovinski pokret kao najsnažnija politička stranka, idu Hrvatski suverenisti, Hrvatska stranka prava i HDS. I dakle, Split sad ima za kandidata za Zlodru mogu glasovati, glasovi se neće rasipati, međutim, opet je tu u funkciji političke zbunjole Most koji ide ispod zastave duginih boja, čiji Grmoja ide na nekako savjetovanje sada u Budimpeštu, organizaciji Akademije koja je bila protiv Orbana. On kao tamo ide radi korupcije, a ne govori ljudima da su se na zadnjem savjetovanju bavili upravo ovim čim se bavi Možemo u Zagrebu ili Centar u Splitu. Kako ste doživjeli činjenicu da su ljudi iz Mosta, njihov kandidat za gradonačelnika Splita, dali legitimitet duginim bojama u političkoj areni Splita? Pa ja uopće u to kakav su oni legitimitet dali pojedinim opcijama ne moram ni ulaziti. Ja mogu samo reći nešto što je načelno i što uopće više nije sporno i što je jedan kroz jedan. Dakle,
Most definitivno priprema platformu za iduće izbore, a to je da nakon izbora ide sa ljevicom, sa SDP-om, sa Možemo ili ko već tamo bude. Centar, pametno, koli bude. Dakle, oni to ne kriju. Dakle, ko su arhitekti toga? Koliko god se oni trude tu baciti na to maglu, zapravo te magle nema. Odite lijepo na zahtjev, na portale, na N1, pogledate intervjua Nine Raspudića, koji je alfa i omega Mosta, koliko god se neki trude. Kažu neki, Nino Raspudić je u Mostaru Bruce Lee, u Banja Luci je Srbin, a u Zagrebu je supruk Marije Selak Raspudić. Dakle, gospodin Raspudić je jasno rekao dva puta, dakle, da on smatra da je za ovu zemlju ključna stvar obaranje HDZ-a i da je on spreman to učiniti s ljevicom pod određenim uvjetima određenog ideološkog moratorija. S ovom ljevicom koju smo vidjeli u uvodnom prilogu. S ovom ljevicom. Dakle, koja dovodi TBF, koja traži da se ustavno odredi pobačaj, da se zabrani liječnicima priziv savjesti i slične stvari. Dakle, ja ne razumijem zapravo što to Nino Raspudić podrazumijeva pod ideološki moratorij. Jer politička vlada zapravo i dnevne politike temelji na ideologiji. Bez ideologije, bez uključivanja svjetonazorskih politika nema vladanja. Dakle, vlada koja ne uključuje ideologiju u smislu nekog moratorija ne postoji. Prema tome, sve je jasno. Most je dva puta išao s HDZ-om, dva puta je sudjelovao u krizama te vlade, treći put ne može, sad su tu došli Raspudići koji i ne žele, preuzeli su glavnu riječ u Mostu i Most definitivno će ići s ljevicom. I dakle, tu više nema nikakvih tajni. Oni su to rekli samim. Grmoja je sam rekao da želi ministar unutarnjih poslova. Kako onda očekuju glasove desnih birača? Ja to ne razumijem. Meni to osobno nije jasno, jer su oni sami bili jasni što žele i kuda streme. Ali znate kako oni to... Opet dvostruka mjerila. Ja sam vas vidio, gospodine Peternelli, objavili smo u emisiji. Bili ste na prosvjedu potpore ispred liječničke komore ovdje blizu u Tuškanovoj, doktorici Almi Demirović i doktoru Damiru Biloglavu, koji je predsjednik vaše organizacije u Zadarskoj županiji. I sad, to je taj paradoks koji se zove Most. Ispred ima jedan saborski zastupnik koji prosvjeduje zajedno sa vama, sa Čipom, sa Bartulicom i ostalima, Spajićem i tako dalje. A u liječničkoj komori je glavna poluga progona Luetiću protiv doktora Biloglava i doktorice Demirović Ivan Bekavac, Mostov kandidat za gradonačelnika Velike Gorice. Da ne govorim o neugodnosti koju ste vi doživjeli kada ste jednom prozvali Golužu. Zbog čega ste ga ono prozvali u Skupštini grada Zagreba? On je tražio smjenu predsjednika Skupštine Joška Klisovića zato što je u vrijeme pandemije predugo dozvolio da se sjednica nastavi nakon ponoći i time po Golužinom prekršio pandemijske mjere. Znači, s jedne strane su kritizirali stožeraške mjere, tako, s druge dakle, s su se zalagali za kažnjavanje ljudi. To smo već komunicirali. Dakle, s jedne strane, oni su bili silno uzrujani, prikupljali se potpise protiv stožerokracije, a njihov zastupnik je zazivao ostavku predsjednika Skupštine zbog kršenja pandemijskih mjera. Dakle, oni su tu stalno u nekim sukobima sami sa sobom, što ako ih analizirate, a možemo mi to i, dakle, bavio sam se analizom općenito i prije nego što sam se uključio u politiku, dakle, to je normalno za jednu takvu nestabilnu stranku. Pa pogledajte vi koliko je ljudi tu već kroz tu stranku prošlo. Oni najbolji su došli kod vas. Od gospodina Prgometa, koji je izašao iz politike, bio je u Mostu. Pa Lovrinović, pa Nina Lesarnić, pa gospođa doktorica iz Rijeke. Srenja Linić. Orepić. Pa nijedan ministar više. Dakle, Dobrović. Iz ovih vlada nijedan ministar nije više u Mostu. Nijedan.
osim Bože Petrovića, Petrova koji je bio potpredsjednik. Kratko pamćenje je hrvatski problem. Dakle, oni su svi otišli, oni imaju, dakle, oni su kao jedan protočni reaktor. Dakle, ljudi ulaze, izlaze. To se sad vi stručno, čak ste vi doktorirali iz kemije. Dakle, kako biste kemijski definirali most? To je baš tako, kao jedan krasan protočni reaktor. A šta teče kroz reaktor? Kroz reaktor. Možda da promijene naziv, kad propadne most, da će se ime reaktor, ko što je Sinčić ovo... Teče fluid, a Božo Petrov je tu koji samo protok u jedinici vremena regulira. Dakle, to je jedna simpatična platforma u kojoj se pojavljuju razno razni likovi. Ja bio sam loš iz kemije. Povijest, zemljopis, hrvatski, super. Znači, da ponovimo gradivo. Kako definiramo most? Most definiramo dakle, kao protočni reaktor sa promjenjivim protokom. Onaj koji upravlja tim protokom je Božo Petrov i u taj reaktor ulaze u pojedinim trenucima pojedini reaktanti koji im trebaju da bi reaktor dao što bolje. A ko su reaktanti? Pa reaktanti su, ne znam, prvo su bili Prgomet kao tada zvijezda jednog lijevog dijela HDZ-a gdje je trebalo ići protiv Karamarka. Onda kasnije su došli bračni par Raspudić, sad je to valjda Zoran Milanović, ja ne znam. Dakle, tu se uvijek pojavljuju određeni ljudi koji... Reaktanti? Reaktanti koji trebaju cijelu tu reakciju prema publici. I šta nastaje na kraju tog kemijskog procesa? Šta mogu... Do sad je nastajao samo waste, ali... Šta? Samo, dakle, onaj reaktivni otpad. Dakle, nije... I onda dođe Tomašević da se pobrine za otpad. Da, reaktivni. Dobro, on će se za to pobrinuti, ja ne znam kada. Gospodin Dobrović mu je više puta u Skupštini održao čak i PowerPoint prezentacije. Oni su uvijek pohvalili, rekli da je to jako dobro i stručno, ali se nikada nije pomaklo dalje od toga. Ajmo sad mi na kemiju u HDZ-u. Da ne isto, svima smo mi, o ljevici... o mostu za koje ne znamo šta je, ali sad znamo u kemijskom smislu kako ga definirati. Sad ćemo i o HDZ-u. Nema nedodirljivih. Gospodin Peternel. Ajmo sad prvo vidjeti, spominjali ste doktora Hasanbegovića. On je sad u Iranu i mi ga pozdravljamo. A sad ćemo vidjeti kako ga je pozdravila u Lisinskom gospođa ministarka Nina Obuljen. Aludirala je posve sigurno na njega kada je najavila novu kulturnu politiku Plenkovićevog HDZ-a. I za razliku od onih populista, kako ih u ovom našem programu nazivamo, jednoproblemskih populističkih platformi, koji kulturu shvaćaju kao prostor sukoba, zloupotrebljavaju je za ideološke sukobe i podjele, za svoje anksiome mi ili oni, mi se zalažemo za kulturu koja je uključiva, otvorena, koja je područje gdje se susreću različitosti. Eto, gospođa Nina je najavila novu kulturnu politiku. A dio te politike je jedan proces koji oslikava kakva je zapravo ona koji se usporedo razvijao, a to je recimo, gledatelji možda ne znaju, pa ću vas pitati za komentar, da je Agencija za elektroničke medije, koja nadzire i ovo što mi danas pričamo, pa moramo se pridržavati pravila, dodijelila, pazite sad, dragi gledatelji, vi koji možda to niste nigde pročitali, ali ćete sad čut, dodijelili su radijsku koncesiju, ni manje ni više nego Srpskom društvu Privrednik, ovima Kosanovićevima i Pupovčevima. To je isti onaj privrednik koji je radio usred beogradske kampanje protiv četvorice hrvatskih vojnih pilota. Tribine su radili u središtu grada gdje su huškali na te pilote, dovodili srpske odvjetnike, Antu Nobila koji je isto odvjetnik, samo ne znamo čiji, osim tih njihovih obitelji. Dakle, gdje je Saša Kosanović rekao da su se djeca sama sebe, da su djeca poginula zapravo u Slavonskom Brodu od... moguće od hrvatskog granatiranja i raketiranja. Dakle, društvo koje upriliči takvu jednu gnjusnu tribinu, gdje se huška na naše visoke časnike, gdje je trebao biti gost oficir Martićeve milicije,
Ma ima toga još. Oni dakle sad dobivaju radijsku koncesiju. Je li to ta uključivost Nina Obuljen? Pa gledajte, to je... Možda dobije... Objašnjenje je vrlo jednostavno. Dakle, ovu struju, ove monitore, ovog kamermana, sve to treba platiti. Tako, hoćete. Ovdje tako privatno sve. Tako i koaliciju treba platiti. Aha. Koalicijskog partnera, dakle, ako hoćeš da ti vjerno služi, da guta sve ove afere, da se na koncu konca i oni sramote sa ovoga podrškom pojedinim ministrima, pojedinim potezima tih ministara, to treba platiti i to se plaća. Na kraju krajeva, nažalost, plaćaju hrvatski građani financijski, ali i moralno trpeći sve te perverzije. To je, nažalost, tako, a kako radi gospođa ministrica Obuljan, imali smo prilike vidjeti opet i u Gradskoj skupštini, dakle, gdje urbana legenda kaže da je platforma Možemo upravo u dogovoru s njom postigla hitno imenovanje gospodina njezinog prijatelja Hrvoja Hribara, notornog Hrvoja Hribara, na mjestu ravnatelja KIC-a. Inače, toliko je bilo hitno da je gospodin Hribar, prije nego što je preuzeo dužnost, čim je imenovan, otišao na godišnji odmor. Izvrsno. Međutim, ono što je također interesantno kod tog HDZ-a, a to ih sad popustio MOST oko duginih boja. Popustio oko duginih boja i Andrej Plenković. Neki kažu još davno onom Junkeru u Briselu, ali ovi drugi su se šokirali, gospodine Peternel, kada su vidjeli da su recimo LGBT udruge podržale snažno HDZ zbog izmjene stranačkog programa koje su izglasovane. Pa, gospodin Plenković očigledno zaista sad sebe vidi ozbiljno u Briselu. Prvi korak je njegova prva suradnica. Išla Tena u izvidnicu. Koliko vidimo, je dobila posao u Briselu i to vrlo dobro pozicioniran u uredu predsjednice komisije. On očigledno gleda taj drugi korak, ako mu se eventualno ovdje nešto izjalovi, a i provodi ono što je rekao. Dakle, stranku baca u taj briselski mainstream i to radi vrlo autoritativno, nitko mu se ne suprotstavlja. Evo vidimo, neki se suprotstavljaju, međutim, on će to sve relativno dobro marginalizirati. Tu se zapravo sad postavlja jedno strateško pitanje. Dakle, onako kako vi i ja, mnogi ljudi vide politiku, stranke, pogotovo velike stranke, trebale bi, njezina vodstva bi trebala držati neki kontinuitet. Gledati ono, ravnati se politikama onome što od njih traži baza. Vi ste imali gospodina Karamarka koji je imao jedan HDZ koji je zagovarao jedne politike. I onda je došao gospodin Plenković, u roku od tjedan dana on je počeo promovirati sasvim druge politike sa istih, ne znam, 100.000 članova. Sad se postavlja pitanje, su se ti ljudi preko noći predomislili? O čemu se tu radi? Postavlja se pitanje legitimiteta, gospodine Peternel. I legitimiteta. Zato legalno je, ali je li legitimno ako recimo 50% ljudi ne dođe dići ruku? Zapravo 400 delegata i izaslanika HDZ-a nije došlo u Lisinski iako su pozvani, a od onih koji su došli 300 nije glasovalo za Ninu Obuljen i slične. Da, pa dobro, postavlja se isto pitanje zašto ga onda na terenu ne počnu pobune. Pa to je, ali dakle vidimo da je HDZ jedna puno manje bitno svjetonazorska stranka. To je jedna interesna skupina koja je kapilarno interesno povezana. Da, imaju određeni svjetonazor, ali ako moraju birati između interesnog povezivanja i interesnog prioriteta i svjetonazorskih ideoloških ustupaka, uvijek će izabrati interes. Dobro, ali evo ima jedan dečko koji nije izabrao interes. E, bravo. Zove se Ivan Zvonimir Galić. On je predsjednik temeljnog ogranka HDZ-a Jarun. I sad ćete, dragi gledatelji, bez cenzure u televizijskom eteru, jer drugdje smo to već imali prilike vidjeti, zapravo čuti kako glasi njegova nekuvertirana ostavka koju je u nekim grupama poslao svom članstvu.
Poštovani kolege, nastavno na jučerašnje odluke Sabora stranke i budući da kao predsjednik temeljnog ogranka HDZ-a Jaron među ostalim moram komunicirati i sa građanima i sa članstvom, te pojašnjavati i obrazlagati odluke stranke. Trenutno se nalazim u poziciji da neke odluke stranke ne mogu obrazložiti ni sebi, a time ne bih mogao ni članovima ni građanima. Smatram da time više nisam u mogućnosti obavljati funkciju predsjednika temeljnog ogranka HDZ-a Jaron, te sam predsjednik organizacije Gradske četvrti Trešnjoka Jug podnio ostavku na mjesto predsjednika temeljnog ogranka HDZ-a Jaron. S poštovanjem, Ivan Zvonimir Galić. E sad, gospode Peternel, ja moram reći gledateljima da sam ja gospodina Galića, čim se ta vijest pojavila, zvao u Bujicu i kada su oni čuli, neko je čuo, ne znam kako, da sam čovjeka pozvao, ja ne znam, uslijedila je neka duga mračna noć, valjda. Ne znam jesu mu izvrtali ruku, jesu mu čupali nokte, ne znam, karikiram. Jesu li mu šta napravili, ali onda kao promijenio je mišljenje. Sad na kraju čujemo da ipak nije promijenio mišljenje, da im je i dalje rekao auf Wiedersehen, ali koji je pravi HDZ? Onaj koji je se angažirao na onom uspješnom referendumu sa svima nama zajedno, gospođe Markić, gdje su rekli da je obitelj, odnosno brak, zajednica muškarca i žene, ili ovaj HDZ koji tvrdi, kako oni kažu, da je samo ljubav. Šta kažu? Da poštuju sve... Svaku zajednicu kojoj cvate ljubav. E, da. Da. Dakle, to što oni poštuju svaku zajednicu temeljenu na ljubavi, ja u to čisto sumnjam, oni poštuju svaku zajednicu koja njima garantira vlast. Dakle, to je ono što je bitno. U ovom znači, slučaju, brak iz interesa, da, ne iz ljubavi. Ovo što da HDZ je, znači brak... Brak iz interesa je svet. Je brat, da. Dakle, ono što ja tu vidim da se valja, a obično vidim 2-3 koraka unaprijed, dakle, ako ste primijetili, SDP šalje na slučajno u proceduru njihov zahtjev da Ustav uđe pravo žene na abortus, a HDZ priča o ovim promjeni Ustava u smislu otežavanja referenduma. Davno, još prije 2 godine, sam slušao Arsena Bauka koji se u emisiji Otvoreno apsolutno slagao da je eto takvi slobodni referendum gdje premalo ljudi izlazi, mijenja Ustav, donosi obvezatne prijedloge, da je to njima neprihvatljivo. Ali s obzirom da SDP-ovci vole trgovati, a znaju da je HDZ uvijek spreman za trgovinu, ja mislim da je ovo gradnja, ova u statut HDZ-a, ima veze sa mogućom trgovinom ili sa mogućom komunikacijom već istrgovane stvari, da će SDP i HDZ zajednički mijenjati Ustav, onemogućiti dalje otežati, dalje otežati slobodu referenduma, a u isto vrijeme u brak Ustav uvesti odredbu zaštite prava na abortus. E, ali isto tako ima poveznica i kad smo ovo sad svjedočili ovome oko te potpore tih udruga. Sjećam se da je u SDP-u bio jednom transparent tijekom neke presice, čini mi se, bolje gej, oni kažu, slikovnica nego ustaška šahovnica. To kaže Baukov SDP. Sad vidimo ove izmjene kod HDZ-a i tu su negdje. To čak nije niti... Ako to kaže Bauk, njemu je bolje bilo šta nego ustaška šahovnica. Jasno. Dakle, nije to, nije time nagradio LGBT zajednicu. Dakle, njemu je bilo, čak ste mu i vi draži, nego ustaška šahovnica. Mislite? Da, prema tome, to je neuspješno. Inače, Bauk zna imati uspješnih šala, ova je promašena. Je. Ali znate šta je najgore i što nije šala? Ono što ste čekali vi koji gledate od početka Bujicu cijelo vrijeme, a to je naš senzacionalni kolega Igor Petrović, koji je došao na Jarun po ovoj vrućini. Prvo je bio pljusak, pa vrućina. Pa ga nisu pustili unutra. Pa je došao do Šeksa, koji bi ga najrađe odalamio. Pita je on nešto i Bačića, koji je bio tradicionalno korčulanski zbunjen, a onda je došao do Marija Kapulice. I to nije dobro završilo. Nakon svega ga je glasnogovornik HDZ-a zamolio da više ne dolazi na njihove skupove.
A on je samo došao zabrinuto pitati gdje je nestao Ivan Zvonimir Galić. Gospod Šeks, kako to da nema Ivana Zvonimira Galića tu? Mi smo na Jarunu, a nema šefa temeljnog ogranka HDZ-a Jarun. Pa kako to? Ne znam ništa o tome. Ili mislite da možda se ne slaže sa dijelom programa HDZ-a? Ne, prijatelju. I kako je to da je promijenio mišljenje? Prvo je dao ostavku, pa je povukao. Da vi razumijete hrvatski jezik. Izgleda da ne razumijete, da vas treba podučiti hrvatskom jeziku. Je li tako? Ne znate, jel? Dobro, ali vama malo čudno... Vi ne razumijete hrvatski, jel? Ne? Ika možda ne mjesec... Vratite se natrag u prvi razred pučke škole, pa naučite... Ika možda ne mjesec ne slaže s novim programom HDZ-a koje podržava LGBT zajednice. Na Jarunu smo, a nema šefa temeljnog ogranka HDZ-a Jarun, gospodina Ivana Zvonimira Galića. Prije svega, ja takve informacije nemam. Gospodin je prvo rekao da se ne slaže sa novim programom HDZ-a koji podržava LGBT zajednice, onda je preko noći promijenio mišljenje. Kako to? To ćete morati pitati njega, ja nisam s time upoznao s tim detaljima. Ono što ja znam, to je da je gospodin predsjednik temeljnog ogranka i to je okej. Gospod Kapulica, kako to da danas nema gospodina Ivana Zvonimira Galića tu? Čekajte, vi ste koja televizija? Z1. Nema, na Jarunu smo, nema šefa temeljnog ogranka HDZ-a, kako to? Vidim, vi, nažalost, danas novinari nisu baš najbolje informirani. Gospodin Galić je na putu. U HDZ-u je sve dobro, sve u redu. Imamo svoje programe, imamo svoje vrijednosti, ono što vas brine. Kako to da poštujemo tuđe vrijednosti? Ne, kako to da je gospodin Galić promijenio mišljenje preko noći? Koje to metode uvjeravanja ste vi primijenili? Pa sigurno nismo metode uvjeravanja nikakve primjenjuje. To pitajte gospodina Galića, ja s njim osobno nisam razgovarao, ali smo vidjeli da je čovjek nakon što je objavio valjda na nekim društvenim mrežama ili podijelio sa svojim članovima svog temeljnog ogranka, da je se u tom pogledu predomislio i o tome je sve rečeno. Koji je to HDZ novi? Je li to ovaj koji podupire... Nema novog i starog HDZ-a. Ali podržali ste gospođu Markić referendum da je brak zajednica muškarca i žene, a sada podržavate u novom programu LGBT udruge. Molim vas. Gospodin Doković, ja vas moram pitati, pa di je gospodin Ivan Zvonimir Galić? Rora, znate, snimaju. Evo, di je gospodin Ivan Zvonimir Galić? Tu je. Pa dobro, jel se svakog pitati ovdje koje... Jeste vi sa mnom razgovarali prije 10 minuta? A moram pitati druge ljude iz HDZ-a. Ne. Jeste to zapamtili da ponovim ovdje? Ali možda bez rukavice, jer mislite da se gospodine slaže s programom... A dobro, recite mi vi, koju vi izjavu, narav izjave želite dobiti da prestanete maltretirati ljude? Znate što mi nije jasno? Piše u novinama da gospodin... Ja vidim da vama je sve jasno i jasno vam je što ovdje radite, a ja vas molim da to prestanete. Dakle, hvala vam. Hvala gospod Kapulica. Eto, dođe čovjek, hoće raditi svoj posao, onda mu se ovaj unese u facu. Zaista neprimjereno od jedne demokršćanske stranke. Sad već je pitanje koliko je demokršćanska i to je nebitno. Ali možete prokomentirati, gospodine? Kao prvo, iz ovog priloga se vidi jasno da je vrh HDZ-a jako, jako osjetljiv na stranačku disciplinu i da se oni osjećaju jako nelagodno s obzirom da je netko hijerarhijski niži od njih izrazio svoj stav i da novinar, što je sasvim legitimno, obzirom da se radi o najvećoj hrvatskoj stranci koja obnaša vlast, traži pukotine u monolitnosti te stranke i želi čuti stav onih koji se ne slažu sa općim stranačkim stavom, dakle stavom vrha stranke. I njima to smeta. Očigledno su navikli na kriterije Balkan demokracije, na koncu konca sami ju provode već skoro 30 godina i jednostavno ne mogu se naviknuti da u modernim strankama, pa i u velikim sistemskim modernim strankama postoje ne samo različita mišljenja, nego čak i frakcije stranačke. Zapravo oni su se, da pojasnim gledateljima, pokušali izvući na situaciju da to igralište i ta baraka na Jarunu nije baš na
područnom ogranku, tom temeljnom ogranku Jarun, nego na nekom drugom, pa je tam neka predsjednica, ali kad ih suočiš s činjenicama, nisu u stanju to stoički podnijeti. I... Uopće nisu u stanju, oni su vrlo dobro znali što novinar želi. Da novinara ne zanima gdje je taj čovjek, nego da novinara zanima što se tu događa. I nitko od tih ljudi koji su u politici, svaki od njih više od 20 godina, nitko nije smogao snage 4-5 suvislih, pametnih rečenica. To je zabrinjavajuće i tužno. Da li se tu radi o oholosti, bahatosti ili o nesnalaženju, to ja ne znam, ali je znakovito i vrlo zabrinjavajuće za HDZ da njegovi seniori, a to je svakako, pa Kapulica je bio još predsjednik mladeži kad se HDZ osnivao, 90-ih, sjeća ga se, koga drugog vidimo, Šeks, Bačić, pa to sve seniori HDZ-a, ljudi pred političkom mirovinom, a da nisu u stanju kroz, ajmo reći, šalu, kroz smiješak, 3 ili 4 normalne rečenice reći. To je, nisu im napisali, nije usklađeno sa direktivama. Ipak, jedan je komentator dobro napisao, pa mi to još za kraj prokomentirajte ako možete. Kaže, treba biti pošten i priznati da je Obuljen Koržinek, a i svi ovi koji provode takvu politiku, u pravu kada kaže, ono što sada radimo je čvrsto ukorijenjeno u novim vrijednostima pučkih demokršćanskih stranaka. To je otvorenost. Mi smo dio najveće europske obitelji. E sad, to je, moglo bi se definirati i tu obitelj na jedan način, ali, kaže onda komentator, komu je do nekadašnjeg HDZ-a, neka se okrene nekim drugim strankama. Ona je to dobro napisala, čak što više pošteno. Rekla. Dakle, ili rekla. Dakle, oni provode sve ono što su vidjeli kod svojih kolega iz Zapadne Europe. Dakle, uvode sve one ideologije koje smo vidjeli da je uveo SDP, Možemo još davno. Sada oni uvode tu i zapravo taj centar moći stvara jedan mainstream da može vladati unutar Europe u svakom obliku. Bilo da vladaju narodnjaci, pučani, liberali, politika je manje više uvijek ista. Koja je alternativa i gdje je tu Domovinski pokret? Pa ajmo i na primjeru Splita da čujemo šefa Zagrebačke organizacije što kaže o tim izborima u Splitu. Na kraju, gdje ste? Kakva je pozicija vaša? Šta vi predstavljate? Sad smo opisali sve druge. Mi smo uvijek govorili i sve ono što smo govorili, to i radimo. Dakle, stranka smo suverenistička, za razliku od onog kako nas prikazuju mediji, nimalo rigidna, nimalo ultra, bilo što, suverenistička, domoljubna stranka koja poštuje slobodu tržišta, koja poštuje nacionalne vrijednosti, koja se zalaže za to da Hrvatska unutar Europske unije brine o svojim interesima kao što druge države brinu o svojim interesima, a u sklopu određenog zajedničkog interesa dok smo članovi te unije. Ali nikada nećemo pristati na to da se vode politike koje idu u prvom redu na korist pojedinih karijera, na korist Brisela kao takvog, a tek onda pod zadnje na korist Hrvatske i hrvatskog naroda. Gospodine Peternel, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vama. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je ovo sve za večeras, sve i za ovaj tjedan. U ponedjeljak mi je ekskluzivno gost gospodin Aris Zlodre, kandidat za gradonačelnika Splita, koalicije Domovinski pokret, HSP, Hrvatski suverenisti, HDS. Po relevantnim anketama kojima imamo pristup, a ne onima gdje razdijele te stranke, nego kad je sve ukupno, kad su glave skupa, onda je to jedna opcija koja će biti najveće iznenađenje izbora u Splitu. A jedan događaj u Splitu će također biti vrlo važan ovaj vikend u nedjelju, kada se promovira jedna značajna knjiga, to je Korona kult doktora Hrvoja Pendea. Na premijernom predstavljanju u nedjelju 19. lipnja u 19.30 sati u velikoj dvorani hotela Pax u sklopu Franjevačkog samostana na Trsteniku
Splićanima će se obratiti i govoriti slobodno doktorica Lidija Gajski, specijalistica interne medicine i autorica predgovora knjige, Vedrana Spadoni, predsjednica Udruge primorskih Hrvata koja je ujedno i direktorica izdanja, profesor doktor znanosti Josip Muzić, izuzetan svećenik i profesor na splitskom KBF-u, jedan od najvećih živućih hrvatskih intelektualaca, doktor Damir Biloglav, predsjednik Domovinskog pokreta Zadarske županije i liječnik kojeg progoni liječnička komora zbog nezavisnog razmišljanja slobodnih misli koje je iskazivao tijekom 2 godine korona krize. Andrija Klarić, poznati građanski aktivist, borac za slobodu, instruktor fitnessa i bodybuildinga, poduzetnik i ekonomist po struci. I naravno tamo će biti autor dr. Hrvoje Pende. Veselimo se vašem dolasku. To vam kažem u ime organizatora. Neka vide da ima i Splićana, a ima ih, vidjeli smo to i preko Četvrte i preko njihovih navijača i preko nekih hrabrih mladih ljudi koji su se usprotivili koroni na splitskom sudu, pa i po cijenu da budu vezani i tučeni, kao što je to bio jedan mladi gospodin kojeg ćemo vjerojatno isto imati prilike vidjeti tamo. U svakom slučaju, dođite u 19.30, svi vi koji možete u Split, vrlo je važno. Doviđenja.